Osman Karić nikada nije ušao u zadrugu, ali redovno komentariše dešavanje na društvenim mrežama. Dalila Dragojević mu je posebna inspiracija, a sada joj je posvetio i pesmu. Sto dana do kraja, to je put do moga raja. To je moj put u šepak, napravit ću ogradu, a Dejan će za pločice kupiti lepak. Plačem, a Suzani da krene, žalit će na polju mnogi mene. Napisao je Karić uz fotografiju na kojoj je Dalila plače. Uz objavu je dodao i pesmu Plačem bez suza od Nataše Vladetići.